vijest kako je mlada 23-godišnja glumica Jelena Grbić nestala. Mlada djevojka je nestala. A želiš li znati zašto? I na nama je sada da ju pronađemo. I? Slušamo. Znači ja ne izlazim iz ove sobe. Ne se. Pališ mi, tata. I danas ste mi sve na svijetu. Rokni mu i ženu i malu, boli me briga. Jel ti ja? Drama.